Varaždinsko pučko otvoreno učilište u okviru programa Recreate, a u suradnji s udrugom Building Bridges iz Španjolske, provodi projekt razvoja programa digitalnog obrazovanja za financijsku pismenost, poslovno planiranje, mogućnosti financiranja i internet marketinga za kulturni i kreativni sektor. Vrijednost projekta je 30.000 eura. Pučko otvoreno učilište Varaždin u suradnji sa španjolskom udrugom Building Bridges, Yes Europe, provodi projekt u trajanju od 12 mjeseci pod skraćenim nazivom Recreate. Zapravo je riječ o izradi e-learning materijala, znači materijala za e-učenje, iz poduzetničkih vještina, a koji se odnose zapravo na pružanje otpornosti kreativnom sektoru, odnosno pojedinim segmentima kreativnog sektora. Naime, ono što nam je ključno je da pomognemo kreativcima i kulturnjacima koji su za vrijeme pandemije posebno bili pogođeni, koji nisu mogli raditi, a zapravo sa tim poduzetničkim vještinama i znanjima im možemo pomoći da dodatno unaprijede svoje poslovanje. Ovo je zapravo prvo projektno događanje, dakle, koje će biti i konferencijskog i radioničkog tipa. Tako da imali smo kick-off koji je doduše još uvijek zbog pandemije morao biti održan online. To smo držali sa partnerima. Međutim, ovo je dakle prvo pravo događanje uživo u sklopu projekta. Pučko otvoreno učilište kontinuirano provodi svoju viziju i misiju te organizirane aktivnosti, a do suradnje s udrugom Building Bridges došlo je putem platforme Erasmus+. Do projekta je došlo iz našeg interesa i nekakvih strateških aktivnosti koje Pučko otvoreno učilište provodi. Naime, mi smo dobili, vjerojatno se javnosti sjeća, na upravljanje i korištenje Kinodom, dakle bivše Kinodom u Kukuljevićevoj ulici, za koji je pripremljen projekt rekonstrukcije u Centar kreativnih i kulturnih industrija. Mi naravno čekamo odgovarajuće natječaje, odnosno pozive, vrlo vjerojatno kroz ITU mehanizam koji nešto sada kasni. Ali želimo zapravo, ne želimo čekati infrastrukturu, mi se želimo početi baviti kreativnim i kulturnim sektorom već sada, sadržajno, i zapravo smo tu ideju dobili iz tih nekakvih naših strateških aktivnosti, vizija i planova. Putem platforme Erasmus+, pronašli smo udrugu Building Bridges, koja već niz godina zapravo radi sa kreativnim i kulturnim sektorom, zapravo izrađuje edukativne obrazovne materijale, tako da evo vrlo ciljano smo našli strateškog partnera. Program edukacije raspoređen je u 4 modula. Susret u Varaždinu osmišljen kao panel rasprava i radionica na kojoj se govori o poduzetničkim vještinama za otpornost u kreativnom sektoru od velikog je značaja ne samo za krajnje korisnike, već i za same organizatore i sudionike na projektu. Mi smo iz udruge Building Bridges Španjolske koja radi s mladima, s umjetnicima i kreativcima, kulturnim udrugama i udrugama koje promiču obrazovanje. Radimo na raznim projektima. Jedan od njih je i ovaj danas. Ja sam se u projekt uključila kad je on već započeo, ali i sada s kolegama aktivno u njemu sudjelujem. Ideja je implementirati naučeno, staviti tečajeve i module na online platformu i kasnije procijeniti značaj samog projekta za sudionike i korisnike. Ovo je prvi put da sam u Varaždinu, zapravo prvi put da sam u Hrvatskoj. Jako mi se sviđa i veselim se nastavku projekta i suradnje. Cjeloživotno obrazovanje ima ključnu ulogu u razvoju zajednice i pojedinca, te je temelj kvalitete života. Sudionici projekta Recreate govorili su o projektnim ciljevima i mogućnostima budućeg razvoja, mapiranju kreativnih industrija, online marketingu i drugim temama vezanim za područje digitalne nadogradnje u poslovanju i e-učenju. Danas ćemo predstaviti ono što ćemo razviti na digitalnoj platformi, dakle projekta Recreate, koja će biti besplatno dostupna svima. Dakle, razvit ćemo e-learning materijale, materijale za online učenje, gdje ćete također moći provesti i samo evaluaciju. Teme koje ćemo pokriti su financijska pismenost, izrada poslovnog plana, digitalni, odnosno online marketing i izvori financiranja. Dakle, ovo je tek početak, mi planiramo svakako i već smo razvili novi, odnosno napisali novi projekt u suradnji sa jednim drugim partnerom gdje bismo nadograđivali ovu platformu, a nadamo se da ćemo i sa ovim partnerom iz Španjolske nastaviti našu suradnju. Važnost projekata koje provodi Pučko otvoreno učilište prepoznao je i grad Varaždin. Nama je prije svega bitno da naše Pučko otvoreno učilište koje je nositelj projekta razvoja centra kreativnih industrija
i gdje ćemo zasigurno u ovome mandatu izgraditi nekadašnji kino dom, pretvoriti u taj centar kreativnih industrija. Ovo je jedan od koraka na tom putu gdje oni razvijaju određene e-learning standarde sa našim partnerima iz Španjolske. I to je jedan od koraka kako bismo došli do željenog cilja, imali kroz 2 do 3 godine jedan pravi veliki centar kreativnih industrija u gradu Varaždinu. Danas imate sve više digitalnih nomada i predstavljamo i Varaždin prema Španjolcima. Španjolci upoznaju naš grad, tako da možemo možda i u tom budućem centru kreativnih industrija očekivati nekakve digitalne nomade iz Španjolske kojima se svidi naš grad. Ovo je prvi susret u živo, a panel rasprava organizirana je pod nazivom Kreativci tijekom pandemije. Prilika je to za razmjenu iskustava i nadogradnju vlastitih ideja. Ja sam ilustratorica i vodim likovne radionice za djecu, a danas ću sudjelovati u panelu. Svako vrijeme je za kreativca teško vrijeme i izazovno, a ovi izazovi za vrijeme pandemije su bili samo vidljiviji i bili su globalni. Bili smo povezani, imali smo iste probleme. A ja sam za to vrijeme shvatila da ja zapravo izolirano živim već 15 godina, tako da je meni ovo bilo zapravo vrijeme za promjenu i za neke stvari iz temelja okrenuti. Lakše je kad vidimo da nismo sami, kad možemo uživo razgovarati s drugim ljudima i čuti njihova iskustva, a ne samo preko ekrana. Evo, tome se veselim. Nastavak programa u okviru projekta je dovršavanje digitalne platforme putem koje će građanima biti dostupan određeni obrazovni digitalni sadržaj koji je besplatan, te sudjelovanje 5 mladih varaždinskih umjetnika i kreativaca na radionici u Madridu. Sljedeće događanje, konkretno u živo, bit će u Madridu u 10. mjesecu, gdje ćemo zapravo poslati 5 mladih ljudi, dakle iz kreativnog i kulturnog sektora s područja grada Varaždina. Tako da, eto, ovaj projekt nije zamišljen da ima previše aktivnosti uživo, nego da se konkretno radi na izradi obrazovnih materijala. Svi zainteresirani građani dodatne informacije i materijale mogu pronaći na službenim stranicama Pučkog otvorenog učilišta Varaždin, kao i na njihovoj službenoj Facebook stranici.